Dobar dan, dragi učenici. U današnjoj video lekciji iz hrvatskog jezika u trećem razredu srednje škole u okrilju teme Žena u suvremenome društvu govorit ćemo o Thorvaldu Helmeru i Nori kao žrtvama društva u kojemu žive. Očekuje se da ćete tijekom rada opisati svoja viđenja društvenih normi i društvenih odnosa, slušati javni govor u kojemu je predstavljena tematika muško-ženskih odnosa, povezati dramski tekst Henrika Ibsena, Nora ili Kuća lutaka sa suvremenošću. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, računalo s pristupom internetu. Promislite i iskažite svoj stav i razmišljanja o položaju žena u društvu. O položaju žena u društvu tijekom prošlosti, o viziji položaja žene u društvu i kako je ona utjecala na njezin položaj u obitelji, o ravnopravnosti žena i muškaraca, kako možete doprinijeti izgradnji humanijega i ravnopravnijega društva. Protumačite svoje odgovore. Pristupite drami Nora ili Kuća lutaka Henrika Ibsena na mrežnoj stranici e-lektire. Pročitajmo ulomke iz Ibsenove drame Nora ili Kuća lutaka. Nora. Već 3 dana se borim. Helmer. Mučila si se. Nisi vidjela drugog izlaza, no ne mislimo na to. Bilo je strašno, gotovo je. Veselimo se. Zar ne čuješ, Nora? Čini mi se da ti još ne shvaćaš. To je prošlo. Ali što je to, taj ledeni izraz? Ah, moja sirota, mala Nora, ja već razumijem. Ti još ne možeš vjerovati da sam ti ja oprostio. A jesam, Nora, kunem ti se, sve sam ti oprostio. Ja znam da si sve to učinila samo iz ljubavi prema meni. Nora, to je istina. Helmer, voljela si me onako kao što je žena dužna voljeti svoga muža. Ti samo nisi imala potreban uvid da bi mogla prosuditi sredstva, ali nemoj misliti da si mi manje draga zato što se ne znaš sama snaći. Osloni se samo na mene, ja ću te voditi, štititi. Slab bih ja bio muškarac kad me ženska slabost, tvoja slabost, ne bi još više privlačila k tebi. A one teške riječi što sam ih izgovorio kad sam mislio da će se sve svaliti na moju glavu, to zaboravi. Ja sam ti oprostio, Nora. Ja ti se kunem da sam ti oprostio. Nora. Hvala ti na tvom oproštenju. Odlazi kroz vrata nadesno. Helmer. Čekaj, gleda u sobu. Što to radiš? Nora iznutra. Skidam kostim. Dosta je bilo maskarade. Helmer. Na otvorenim vratima. Pa, dobro. Samo se ti meni smiri, moja mala, uplašena ptičice. Samo se mirno odmori, a ja ću raširiti svoja krila. Ja ću te čuvati i štititi. Šeće oko vrata. O, kako je udoban i lijep naš dom, naše gnijezdo, Nora. Ovdje si u zaklonu. Jadna moja ustrašena golubice, koju sam istrgnuo iz razbojničkih kandža kupca. Ja ću već umiriti to tvoje siroto, uzburkano srce. Malo pomalo, Nora, vjeruj mi. Već sutra ćeš na sve to gledati drugim očima. Brzo će sve opet biti po starom. Neću ti više morati ponavljati da sam ti oprostio. Sama ćeš uvidjeti. Kako si uopće mogla misliti da bih te ja mogao odbaciti ili ti ma što prigovoriti? Zbilja, Nora, ti ne poznaješ srce pravog muškarca. Muškarcu je neopisivo ugodno znati da je svojoj ženi oprostio. Da joj je iskreno i svega srca oprostio. Ona je tako u dvostrukom smislu postala njegova svojina. On ju je tako ponovno donio na svijet. Ona je postala, da tako kažem, istodobno njegova žena i njegovo dijete. A to ćeš mi ti odsad i biti. Ti, slabi i nemoćni stvore. Nikad se ne smiješ bojati, Nora. Budi samo iskrena, pa ću ja biti i tvoja volja i tvoja svijest. No, što je, ne ideš u krevet. Presvukla si se. Nora u svojoj svagdašnjoj haljini. Da, Thorvalde. Presvukla sam se. Noćas neću spavati. Sjedni, Thorvalde, moramo razgovarati. Sjedne za stol. Helmer. Nora, što to znači, taj ledeni izraz lica? Nora. Samo sjedni.
Imam ti puno toga reći. Prikažite odnos dvaju supružnika, stereotipe i Norin postupak koji je najavio promjenu u poimanju žene u 19. stoljeću. Kakav je brak Nore i Helmera? Kakvi su njihovi međusobni odnosi? Što doznajemo o Helmeru kao čovjeku, suprugu, ocu? Kakve stereotipe iskazuje Helmer? Slažete li se s njegovim poimanjem uloge muškarca, hranitelja i zaštitnika u obitelji? Argumentirajte svoje stavove. Kakvu ulogu ima žena i majka u obitelji? Kakav je položaj žena i majki u 19. stoljeću? Argumentirajte svoje stavove. Kakav je položaj žena i majki u obitelji danas? Argumentirajte svoje stavove. Biste li vi pomogli svojim bližnjima u nevolji? Što biste bili spremni učiniti da je u pitanju njihovo zdravlje i egzistencija? Biste li bili spremni prekršiti svoja temeljna životna, općeljudska, obiteljska, moralna načela? Argumentirajte svoje stavove. Kako je Norin postupak u Helmerovu ozdravljenju najavio promjene u poimanju žene i njezine uloge u obitelji u 19. stoljeću? Je li žena biće usmjeravano od strane muškarca ili je ona slobodno biće? Ima li pravo odlučivanja, mišljenja, djelovanja? Argumentirajte svoje stavove. Ima li ona pravo upravljati svojim životom? Argumentirajte svoje stavove. Što je vrijedno zabilježiti o građanskoj obitelji i građanskome braku? U građanskoj obitelji Helmer, Thorvald Helmer, stup društva, stup obitelji. On je malograđanin koji svoj svijet sužava na četiri zida privatnog doma u kojemu gradi obiteljsku i građansku sreću. Oličenje je licemjernoga svijeta, malograđanin je stup društva, uskih pogleda na svijet, koji su ispravni i nepogrešivi. U takvom je građanskom braku privid sreće, života i braka izgrađen na lažima zbog straha od novoga, nepoznatoga. Svijest o lažima, tajnama, zločinima, suzama u obiteljskom domu moraju biti skrivene od izvanjske stvarnosti, od kritike. Nora je djetinjasta, Helmer ne očekuje iskazivanje njezina mišljenja, njezinu djelatnost. Simbol je obeshrabrenih žena. Ona brižno čuva tajne kako ne bi naštetila bračnom i obiteljskom životu. Njezina su djela po općem shvaćanju morala, prijestupi, čak su i kriminalna. Što je vrijedno zabilježiti o položaju žene i muškarca u obitelji? Ibsen je prikazao privid idealne i skladne obitelji, pokornu i poslušnu suprugu u osrednjem građanskom braku. Ona je ljepuškasta, ljubazna, ljubi svojega supruga, posvećena je djeci. Thorvald ju naziva ptičicom, vjevericom, rasipnicom, smatraju djetetom koje mora poučiti skromnosti, poslušnosti. Smatraju lakomislenom i bespomoćnom, koja nema pravo na svoje mišljenje. Nema pravo na iskazivanje svojih ideja i stavova. Nora od supruga očekuje povjerenje, razumijevanje, uvažavanje. Thorvald se skrbi za svoju obitelj, on je hranitelj i zaštitnik, on je stup društva. U drami je prikazan neravnopravni položaj žene i muškarca u obitelji. Što je vrijedno zabilježiti o Norinoj žrtvi i društvenoj osudi? Nora prikriva tajnu, posuđivanje novca, krivotvorenje potpisa, kako ne bi narušila harmoniju bračnoga i obiteljskog života. Svoju tajnu naziva i moja radost i moj ponos. Njezin čin potaknut je plemenitim pobudama, ljubavlju, brižnosti. Ona želi biti djelatna, aktivna, ravnopravna Thorvaldu. Njezino je djelo u kontekstu općega shvaćanja morala, prijestup, kriminal. Nora je željela pomoći svojemu suprugu, ona ne želi upravljati novcem. Thorvaldu je važni društveni ugled spram Norinih osjećaja. U Ibsenovoj se drami razotkriva skroviti građanski život.
što je vrijedno zabilježiti o najavi promjene u poimanju žene u 19. stoljeću. Sukob unutar obitelji Helmer utemeljen je na nesporazumu. Nora želi biti priznata kao autonomna osoba, dok Helmer svoju slabost prikriva dosljednom točnošću i birokratskom urednošću. Želi joj oprostiti, odgojiti je. Nora odrasta bez majke, otac je odgaja zaštićenu, pokornu i poslušnu, a kasnije se pokorava muževoj riječi. Obuzimaju intelektualna praznina. Odlikuje se slabim karakterom i promašenošću životnih nadanja. Helmer je jak tek kada može upravljati lutkom, a Nora postaje jaka kada se osvijesti. Nora očekuje povjerenje, razumijevanje, uvažavanje, želi biti ravnopravna muškarcu. Ne želi trpjeti nerazumijevanje, želi se zauzeti za sebe. Želi odbaciti život koji ju ne čini ispunjenom, traži put prema novome životu, želi živjeti po svojim pravilima. Društvo ne oprašta takav naum, stoga će uslijediti kazna, kompromis ili napuštanje djece. Nora je stavljena pred izbor, pomiriti se s pasivnom pozicijom u vlastitu životu i ostati u obiteljskom domu ili izboriti se za sreću i napustiti obitelj. Prema Ibsenovu tumačenju, kazalište kao javna govornica postaje mjesto na kojemu se valja boriti za svoje ideje. Koje ideje i misli projicira Ibsenova drama Nora ili Kuća lutaka? Nora ne želi da su briga o djeci i podređenost mužu njezin jedini životni domet. Ona proživljava unutarnju borbu, borbu sa svojom sviješću. Želi ostvariti svoje želje i prvi se put zauzeti za sebe. Ona je individua koja doživljava nešto novo i počinje se boriti za ljudsko oslobađanje. Nora jest primjer promjene i borbe. Bori se za stvaranje svijeta u kojemu čovjek može biti ono što jest. Nora se bori sama protiv društva, želi osloboditi sebe, onaj potencijal koji može postati. Protivi se skučenosti, uskogrudnosti, društvenim konvencijama i formalizmu. Volju za oslobađanje Nora će pokazati kroz borbu i svjesno opiranje mužu, društvu. Nora se bori protiv neravnopravnosti i licemjerja. Prožima je svijest o nekoj višoj ljudskoj vrijednosti i težnja za promjenom, za oslobađanjem od osade. Promislite i iskažite svoj stav i razmišljanja o recepciji Ibsenove Nore ili Kuća lutaka. Je li Norina sudbina i dalje značajna u vremenu koje je ženama omogućilo pravne i političke ovlasti, koje u izvornome kontekstu Ibsenova stvaralaštva nije imala? Ili je ipak posrijedi učinkovitost umjetničke organizacije svijeta iz kojega je kao lik nastala? Otvoreni kraj Ibsenove drame Nora ili Kuća lutaka bio je predmetom kritike od njezina prvoga uprizorenja, otvorivši raspravu o muško-ženskim prijeporima, nesporazumu i dvojbi. Je li on pitanje suprotstavljenih naravi ili nepomirljivih etičkih ili političkih pozicija? U Gavranovu dramskom tekstu glumica tumači: ona je pretjerano zločesta, karijeristična, to mi je nepodnošljivo, ja se nikada ne bih ponašala tako. Poznata je njemačka glumica Edviga Niemann-Rabe izjavila: nikada ne bi mogla napustiti svoju djecu. Ova je pobuna ipak utišana kada je nakon mnoštva burnih reakcija kritike i publike autor pokušao promijeniti kraj i vezati Norin pogled za usnulu djecu kako bi je ostavio i dalje uz Helmera u lutkinoj kući, ali nitko više nije htio gledati izmijenjeni, sretni završetak, stoga se Ibsenov prvotni završetak drame zadržao. Problematika je Norina odlaska iznjedrila splet simptoma koji su feministkinje s kraja 19. stoljeća pozdravile kao hrabro ostvarenje ženskoga pitanja, prelomljenoga kroz figuru pobunjene žene
i afirmacije ženskoga uma i duha, no Ibsen je otvorenim krajem drame i Norinim odlaskom u neizvjesnost pobudio mnogo više od toga, ono što će 20. stoljeće i literarno i kulturološki prepoznati kao čovjekovu grčevitu potrebu za ostvarenjem vlastita identiteta, bez obzira je li riječ o muškarcu ili ženi, što je Norinom replikom definirano kao dužnost prema samoj sebi. Poslušajmo javni govor. Pristupite poveznici 39. govorničke škole Ivo Škarić i poslušajte javni govor Elizabete Ćormehić. Analizirajte javni govor i prikažite problematiku muško-ženskih odnosa. Koji se tematski okvir najavljuje? Kakve se predrasude iznose tijekom oslovljavanja muškaraca i žena u poslovnome svijetu? Što se u nazivlju gospođa i gospođica razotkriva o ženi i njezinu bračnom statusu? Koje se predrasude vezuju uz nazivlje gospođica? Koje se nepoželjne osobine vezuju uz nazivlje gospođica? Što se zaključuje o ravnopravnosti muškaraca i žena? Što se može iščitati iz naziva gospodin? Doznaje li se podatak o bračnome statusu? Argumentirajte svoje stavove. Što se predlaže? Kako je ta problematika razriješena u europskom kontekstu? Kako se zamišlja ravnopravnost među spolovima? Kako se boriti s predrasudama u suvremenome društvu? Argumentirajte svoje stavove. Kako se Ibsenova najava promjene u poimanju žene u 19. stoljeću odrazila u 21. stoljeću? U javnom je govoru predstavljeno nazivlje gospođica i gospođa u službenoj komunikaciji. Nagovještena je borba protiv predrasuda i borba za ravnopravnost spolova. Iznesene su predrasude u oslovljavanju muškaraca i žena u poslovnom svijetu. Naziv gospođica upućuje na nezrelost, neupućenost, neiskustvo. Riječ je o nepoželjnim osobinama žena u poslovnom svijetu. Razotkriva se neravnopravnost muškaraca i žena, koja je oprimjerena nazivljem gospođa, koji otkriva bračni status, riječ je o udanoj ženi, dok naziv gospodin ne otkriva bračni status. Pristupite priloženoj poveznici i prikažite prava žena kroz povijest. Pročitajte tekst na sljedećoj poveznici, prava žena. Izradite vremensku lentu u kojoj ćete prikazati prava žena kroz povijest. Prikažite borbu za prava žena. Koje su se žene tijekom prošlosti borile za bolji položaj u društvu i ravnopravnost? Jesu li uspjele u svojemu naumu? Argumentirajte svoje stavove. Kako se danas žene bore za izgradnju humanijega i ravnopravnijega društva? Argumentirajte svoje stavove. Vjerujem da ste bili posvećeni predanom i ustrajnom radu, stoga ćemo sažeti spoznaje koje smo danas pojmili. Thorvald Helmer i Nora žrtve su društva u kojemu žive. Nora želi biti priznata kao autonomna osoba, dok Helmer svoju slabost prikriva dosljednom točnošću i birokratskom urednošću. Nora ne želi trpjeti nerazumijevanje, želi se zauzeti za sebe, želi odbaciti život koji je ne čini ispunjenom, traži put prema novome životu, želi živjeti po svojim pravilima. Društvo ne oprašta takav naum, stoga slijedi kazna, kompromis, napuštanje djece. Nora očekuje povjerenje, razumijevanje, uvažavanje, želi biti ravnopravna muškarcu. Stavljena je pred izbor, pomiriti se s pasivnom pozicijom u vlastitu životu i ostati u obiteljskom domu ili izboriti se za sreću i napustiti obitelj. Tijekom stvaralačkog rada pripremite i izvedite javni govor na temu borba za prava žena ili suvremena borba za jednakost i ravnopravnost. Vaš govor neka traje 3 minute. Izradite kartice kao podsjetnik na ono o čemu želite govoriti. Poštujući govorne vrednote, uvježbajte svoj javni govor prije izvedbe.
što je, prema vašem mišljenju, u Nori moglo povrijediti građanski ukus Ibsenovih suvremenika. Napišite sastavak. Budite kreativni u ispisivanju njegova naslova. Na temelju Nore pokušajte odrediti Ibsenova gledišta o građanskom braku i položaju žene u građanskom društvu njegova vremena. Usporedite ih s današnjim položajem žena u društvu. Uspješnost svojega stvaralačkog rada provjerite i procijenite pomoću liste procjene. Hvala vam na pozornosti, dragi učenici. Želim vam ugodan rad.